Prije nego što počne video, želio bih samo reći mali update na kanalu. Znači nisam dugo snimao jer sam bio slomio ruku i bilo još svašta tu nešto, nisam imao mikrofona. Ali evo sad ponovo mogu snimati i sve u redu, tako da više nema problema i nastavljam sa snimanjem. A sad intro, do. I pozdrav svima ljudi, Limun ovdje. I danas radim video koji se zove lažne činjenice koje sam pronašao na internetu. Znači, ovo je novi serijal isto koji radim, bukvalno naću lažne činjenice koje su objavljene na internet i onda ćemo napraviti neki meme ili nešto u tom smislu. Hajde da počnemo. Prva koju sam našao je 18% populacije nije vidjelo mjesec. I onda sam napravio ovu sliku, to jest meme ili kako god hoćete. 18% populacije nije vidjelo mjesec. Ako se još ljudi rodi, ovaj broj će biti još veći. A sljedeća lažna činjenica je 1/5 ljudi ne vjeruje u mjesec. I šta reći na to? Pa sam zato napravio ovo. 1/5 ljudi ne vjeruje u mjesec. Zašto? Vjeruju da je hologram. Sljedeća činjenica je nargila je zdravija od teretane. Svejedno, ja sam napravio ovo. Jeste li znali? Pušenjem nargile 20 minuta možete izgoriti do 400 kalorija, što je jednako trčanju pola kilometra. Sljedeća činjenica, na svijetu ima više fidget spinnera nego ljudi. Pa sam napravio ovo. Na svijetu ima više fidget spinnera nego ljudi, ali samo 101% populacije ga ima. Sljedeća činjenica, postoji ptica koja se zove Twitter, pa sam napravio ovo. Znanstvenici u Venezueli otkrili su novu vrstu ptice. Po svojoj plavoći dobila je ime Twitterus posticus. To definitivno nije istina, ali jedan od tvojih glupih prijatelja će ovo povjerovati. Sljedeća činjenica, samo 75% vode je zapravo mokra. Pa sam odlučio napraviti nešto što bi zvučalo stvarno znanstveno i što bi ovo učinilo istinitim. Pa sam napravio ovo. Samo 75% vode je zapravo mokro. Po libijskoj mjerilici mokrine otkriveno je da samo 3/4 vode je mokro, a da je ostali 25% tvrdo. Ali ljudi, to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da vam se svidjelo i ako vi imate nešto smiješno da izmislite neku lažnu činjenicu, napišite komentare pa će možda biti u sljedećem videu. Ali to je to, mi se vidimo sljedeći put. Ćao!